Stresu su posebno izloženi roditelji oboljele djece. Većina djece oboljele od djetske bolesti ima značajne teškoće, zahtijevaju pojačanu skrb, nadzor i rehabilitaciju. Smanjena im je kvaliteta života te nažalost često imaju skraćeni životni vijek. U ovim okolnostima roditelji se nalaze u potencijalno najstresnijoj situaciji koja ih može snaći, ugroza života i zdravlja njihove djece. Pri tome se mogu javiti različite psihološke reakcije kao što su traumatske reakcije, anksioznost, depresivnost kao i tjelesni problemi. Javlja se i značajan roditeljski stres, teškoće u partnerskom odnosu, pitanja vezana uz odgoj, postavljanje granica, podršku djetetu u socijalizaciji i drugo. Povrh pojačanih zahtjeva u samom roditeljstvu, kod roditelja teško bolesne djece javlja se razočarenje i frustracija zbog nemogućnosti ostvarivanja socijalnih i zdravstvenih prava za svoje dijete. Sindrom sagorijevanja ili burnout njegovatelja je stanje fizičke, emocionalne i mentalne iscrpljenosti koja može nastati kada njegovatelj dugotrajno brine o svojoj voljenoj osobi. Stres brige za osobu s rijetkom bolešću često uključuje upravljanje složenim medicinskim potrebama i snalaženje u izazovnom zdravstvenom sustavu koje također može utjecati na dobrobit skrbnika, odnosno njegovatelja. O sagorijevanju se prvotno govorilo u svijetu rada, a zapravo se ponajviše istražuje u pomagačkim zanimanjima i njegovateljskim zanimanjima, obzirom na stres i zahtjeve koje navedeno nosi za osobu. Što se tiče simptoma sagorijevanja, njegovatelji često navode da su emocionalno iscrpljeni, navode osjećaj tuge, frustracije i bespomoćnosti, nedostatak interesa i promjene u apetitu, spavanju, pretjeranu zabrinutost, udaljavanje od drugih osoba i cinizam i agresiju, što su zapravo simptomi koji se preklapaju sa depresivnim i anksioznim poremećajima, što također njegovatelji mogu razviti. Često se javljaju u vidu bolova u tijelu, probavnim smetnjama, u kroničnom umoru, teškoćama koncentracije i pamćenja, čak i nekakvoj dezorganiziranosti što uvelike također otežava. Osim fizičkog i emocionalnog opterećenja, sagorijevanje njegovatelja može utjecati na kvalitetu skrbi koju zapravo pacijent prima. Kada je njegovatelj bio to roditelj ili neka druga osoba koja njeguje osobu oboljela od rijetke bolesti, iscrpljena i preopterećena, možda neće moći pružiti razinu skrbi koju pacijent zapravo treba. To pak može dovesti do povećanog stresa i za njegovatelja i za pacijenta, čak do medicinskih komplikacija ili hospitalizacija, stvarajući zapravo nekakav začarani krug, potencijalno opasan za njegovatelja i oboljelu osobu. Prepoznavanje znakova sagorijevanja i poduzimanje koraka za sprječavanje tog sagorijevanja može pomoći njegovateljima da se brinu o sebi i svojim voljenima, osigurati da pružaju najbolju moguću skrb i njegu za oboljelu osobu. Ukratko, njega za oboljelu osobu, a posebno dijete s rijetkom bolešću, može biti izuzetno zahtjevna i izazovna odgovornost, a njegovatelji, posebno kada su to roditelji, mogu biti u veoma visokom riziku sagorijevanja. Od vitalne je važnosti da njegovatelji dobiju potrebnu podršku kako bi održavali vlastito mentalno i emocionalno zdravlje, kao i ono fizičko, te pružili najbolju moguću skrb za oboljelu osobu. Neki od savjeta koji mogu biti korisni su: prihvatite pomoć, razmislite o načinima na koje vam drugi mogu pomoći i dopustite drugima da vam pomognu u nečemu. Na primjer, prijatelj se može ponuditi da odvede osobu koju njegujete u šetnju nekoliko puta tjedno. Potencijalno da neko drugi obavi neki zadatak za vas, pripremi obrok ili slično. Usredotočite se na ono što možete pružiti. Normalno je osjećati se ponekad krivim, ali shvatite da nitko nije savršen koliko god mi to htjeli. Ne možete sve i to je ok. Vjerujte da činite najbolje što možete i donosite najbolje odluke u bilo kojem trenutku. Postavite realne, male i dostižne ciljeve. Velike zadatke podijelite na manje korake koje možete raditi jedan po jedan. Prioritizirajte. Napravite popise i uspostavite dnevnu rutinu. Nekad je ok odbiti neke zahtjeve i zadatke koji nam donose više muke nego koristi. Povežite se. Za neke rijetke dijagnoze postoje udruge specifične za bolest od kojih možete dobiti informacije specifične za vašu dijagnozu, kao i od Hrvatskog saveza za rijetke bolesti. Ovisno o teškoćama oboljele osobe od strane ustanova se potencijalno mogu ostvariti neka prava poput usluge prijevoza, dostave hrane ili kućanske pomoći. Potražite društvenu podršku. Potrudite se da ostanete u kontaktu s obitelji i prijateljima, da imate nekoga od koga možete dobiti podršku. Pokušajte naći vremena za druženje, čak i ako je to samo šetnja s prijateljima ili telefonski razgovor. Nemojte zaboraviti na svoje zdravlje. Ovo je lako zaboraviti jer se brinemo za nekoga koji obično ima veće potrebe nego mi. No naše zdravlje je također jednako važno i potrebno jer ako mi nismo zdravi i nismo dobro, ne možemo brinuti za nekog drugog. Vodite računa o svom spavanju, pronalasku vremena za nekakav oblik tjelesne aktivnosti nekoliko puta tjedno i pokušajte jesti zdravo i piti dovoljno vode. Pridružite se grupi za podršku. Grupa za podršku može pružiti validaciju i ohrabrenje kao i strategije rješavanja problema za teške situacije.
Osobe u grupi podrške najbolje mogu razumjeti kroz što prolazite, može biti dobro mjesto za stvaranje značajnih prijateljstava, kao i da imate nekakvo sigurno mjesto gdje možete reći sve svoje osjećaje i misli bez straha od osude. Kao i u drugim stresnim situacijama, dobro je primijeniti sve ono što nam inače pomaže. Aktivirati vlastitu kreativnost, izražavati emocije, primjenjivati opuštanje i relaksaciju, prisjetiti se svojih učinkovitih načina nošenja sa stresom koje već imamo, a možda smo ih zaboravili. I ono najvažnije, tražiti pomoć i podršku u tome. Traženje pomoći nije slabost, već je odraz snage, uvida te otvara nove mogućnosti. Psihološka pomoć od strane Hrvatskog saveza za rijetke bolesti je besplatna. Niste sami koliko god vam se to nekad čini.